Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Brođani se kao i ostatak Brodsko-posavske županije bore sa nabujelom Savom. Dobre vijesti su da Sava i dalje opada, a trenutni vodostaj izmjeren u 12 sati iznosi 902 cm. Jutro se ponovno sastao i stožer zaštite i spašavanja Brodsko-posavske županije. Evo zaključaka sa sastanka. Najvažniji zaključci su da izvanredno stanje i dalje ostaje na snazi. Znači da i dalje u pripravnosti svi stožeri civilne zaštite, sva dobrovoljna vatrogasna društva, a ostaju i dalje mjere kontinuiranog praćenja stanja nasipa, znači obilazak i javljanje u stožere, odnosno putem 112 Hrvatskim vodama. Sve aktivnosti na terenu koordiniraju djelatnici Hrvatskih voda i po njihovim naputcima treba djelovati. U ovom trenutku je stanje stabilno na onim mjestima gdje se pojavilo procjeđivanje, to je sanirano, materijala imamo dovoljno i vreća i pijeska i šljunka, znači nema razloga za paniku, nego treba kontinuirano pratiti stanje. Dalje ostaje na snazi odluka o odgodi nastave i osnovnim i srednjim školama. Treba reći da smo donijeli odluku da sva humanitarna pomoć i hvala ljudima koji se javljaju ide putem Crvenog križa ovdje u Slavonskom Brodu i javiti se na telefon 444-554 i sve će se od Crvenog križa distribuirati prema potrebitima, a također stožeri za zaštitu i spašavanje općina Slavonski Šamac, Sikirevci, Oprisavci, Klakar, Vrba, grad Slavonski Brod, Bebrina i Orljevac da tu pomoć traže od Crvenog križa. Po našim nekim prognozama vodni val je sad između Davora i Slavonskog Kobaša. Ne bi trebao biti onakav kakav je predviđen, tako da kod nas se može možda očekivati blagi porast ili stagnacija vodostaja. To povećanje nam neće praviti veliki problema. Nama je problem dugotrajnost vodostaja, a to će još trajati dosta dugo. U ovim trenucima i premijer Milanović sa članovima stožera obilazi kritična mjesta u gradu i županiji. S njima je naša ekipa, a detalje donosimo u narednim informativnim emisijama. A 700-tinjak građana evakuiranih iz naselja Josip Rimac noć je provela u prihvatnim centrima u Brodskom Vinogorju i Podvinju. Prema riječima volontera, noć je protekla mirno, sve potrebno stiglo je na vrijeme, a građani su se aktivno uključili u pomoć i odazvali u velikom broju kako evakuiranim stanovnicima ne bi nedostajalo ono najpotrebnije. Evo što je zabilježio Dalibor Vuleta. Ovdje u Brodskom Vinogorju u jednom od dva prihvatna centra gdje su smješteni evakuirani stanovnici naselja Josip Rimac noć je protekla, kažu nam, u najboljem redu. Nakon kratkog vremena koliko je trebalo da se nadležne službe organiziraju, nije nedostalo ničega. Potvrđuju to i svi oni kojima je ovo noćas bio dom. Kako je protekla noć ovdje? O, predivno. Hvala svima. Hvala Bogu za ovaj grad i za sve građane jer su nam odmah priskočili u susret. S time imaju sve, ne fali im ništa. Ništa im ne fali, fali im samo dom da budu kući sa ljudima. Šta da kažem, hvala svima. Pa evo, situacija je pod kontrolom. Sinoć smo obavili prihvat svi koji su bili u potrebi. Organizirana je prehrana, u 11 sati bi se podijeljen topli obrok, isto tako na večer večera. Male bebe sinoć smo evakuirali u Cekin. Bilo je i slučaje koji nisu htjeli napustiti zajednicu i to smo zbrinuli od hrane za bebe, pelena i sve, tako da je sve pod kontrolom. Jedina je očežnja za domov za povratkom kući. Je li sve potrebno stiglo na vrijeme, nedostaje li trenutno nečega? Ne, bili su iz Zagreba, što je bio prioritet prije spavanja leža i to je stiglo na vrijeme, tako da svi su bili zbrinuti, cijelu noć protekla je mirno, volontirali su i iz Crvenog križa, imali smo cijelo noćno dežurstvo, tako da je sve što se tog dijela tiče pod kontrolom. Mi smo se jučer odmah uključili u akciju, došli smo u dom, dočekali smo sve mještane naselja koji su evakuirani zbog takve situacije. Pripremili smo, zahvaljujem se građanima, stvarno su se odazvali, donose cijelu noć su naši dežurali u volonterskom centru, donosili su hranu, odjeću, higijenske potrepštine. Evo, sinoć je dovežena dva kombija i pelena i hrane. Danas idem ponovo po to. Imaju. Da im je lako, nije im lako. Uplakani su, u strahu su, ali evo, u principu pokušavamo im malo olakšati, bar te osnovne stvari zbog djece, jako puno ima djece. Jako puno male, najmlađa je 5 dana staro.
I dok su stanovnici Jelasa i naselja Josipa Rimca bili evakuirani, čitavu noć vodila se bitka s propustima na Savskom nasipu. Naše kamere pratile su tijek događaja od 3 pa do 7 sati ujutro, kada su svi propusti djelomično sanirani. Evo izvještaja Ivane Imrešković. Nakon dramatičnog rasta Save prije dva dana, jedina dobra vijest je da trenutno opada. U posljednja 24 sata vodostaj je pao za čak 31 centimetar, no nakvašeni nasipi ipak propuštaju, i to na brojnim mjestima. I dok su bolesni stariji, te žene i djeca naselja Josip Rimac izmješteni, brojni mještani toga naselja, no i ostali stanovnici Slavonskog Broda, sinoć su se doslovno borili s propustima na Savskom nasipu. Najkritičnije je bilo od 3 sata iza ponoći. Naš snimatelj i tehničar Ivan Obertlik s pomoću izgradnje nasipa i saniranju propusta zabilježio je dramatičnu bitku Brođana i stručnih službi s poplavom. Pred samo jutro Savski nasip ovako je izgledao. Propusti su djelomično sanirani, no velike količine vode ipak su poplavile dio nasipa. Oko 6 sati ujutro u pojačanje je došla i Hrvatska vojska. Pa na terenu, po našim informacijama koje dobijamo stalno sa terena, ima jako puno ljudi, kako na ovim intervencijama, tako i na stalnim ophodnjama nasipa, jer nama je najbitnije da u pravo vrijeme dobijemo informaciju gdje se pojavljuju izvori, gdje se pojavljuju opasna mjesta na nasipu, jer jedino tada i možemo na vrijeme intervenirati sa vrećama, sa opterećenjem tucanikom i svim onim mjerama koje sprječavaju opasne stvari. Iz Hrvatskih voda napominju da je sada najveći problem dugotrajnost ovih vodostaja. Naime, opasnost je od procjednih voda, i to na svih 115 km nasipa. Stanje je za sada pod kontrolom, a kritične situacije nema. Vodni val koji je uskoro najavljen, poručuju, uzrokovat će tek blagi porast ili stagnaciju vodostaja. Iz Hrvatskih voda procjenjuju još 15 do 20 dana očekuju se vodostaj koji su značajno opasni zbog procjeđivanja nasipa. Najnovije informacije iz naselja Josip Rimac potvrđuju da je situacija pod kontrolom. Nema više problema sa nedostatkom pijeska i tucanika. Građanima su se pridružile i vojne snage iz Našica. Pomažu svi, pa su tako došli i brojni veterani Domovinskog rata. Ljude na terenu obišao je Marko Kovač. Jutro nakon evakuacije u mjesnom odboru Josip Rimac i dalje se intenzivno radi na postavljanju nasipa ovdje uz Savu. Kao što vidite iza mene, uključila se u sve ove poslove i Hrvatska vojska, brojni žitelji, naravno sve službe su angažirane. Za sada je situacija pod kontrolom, panike nema, ljudi rade svoj posao i moramo vjerovati kako će na kraju sve dobro završiti. Gledam se, gledam i pa mi se selio i... I tako, ide sad doktor otići, opet da sad akciju. Vaši su znači na sigurno? Pa jesu, da. Jesu. Možda sam ja supra i sin i tako. Da li se vi bojite za vašu sigurnost? Za svoju sigurnost ne mislim, nego za druge i pomažu mi, to je to. Što kažete evo na rad svih službi? Vidimo, ovdje se uključila Hrvatska. Pa što, svi su se uključili i svojstvo su zadovoljni sam i to. A što drugo da kažem? Ja mislim da će izdržat nas. Mislim, tu sam 56 godina i je ono, mislim, preventiva je u svakom slučaju dobra. Mislim da će izdržati. Ja se nadam, trudimo se. Vi ste u nekoj službi ili ste se ovako individualno uključili ovdje? Ne, pa tu stanujem, evo mi kuća odmah. Tu stanujem, trebao sam danas ići raditi. Onda sam zvao tamo da neću doći, ovo mi je. Nemaš izbora, ovo ti je svakako... Ako... Imate nekoga ko se izmislio na sigurnije mjesto? A djeca su otišla. Djeca su otišla, supruga je ostala i ja, eto. Ovo djeca, manja i starci, to je sinoć, sve je, ne znam, gore u Varaš su ošli u Podvinje. Tako, sad što je ostalo, ostalo je radno sposobno, eto. Ženske kuhaju kavicu, kiflice peku i to, a mi s muški smo se uključili. Što se zapravo sad ovdje radi? Vidimo, postavljaju se doljevi nasipa. Zato što voda nam ne prijeti da prelije ili šta, nego propušta ispod nasipa nam je. Počela propuštati voda, e sad se stavlja folija i pojačava se. Mislim, nisam ja stručnjak od toga, ali tako su rekli da treba cijelom dužinom, sada to je neki 3 km treba poslagati. Materijali imate dovoljno, vidimo? Ima, za sad ima.
cijelu noć u kamionu vozili, cijelu noć se tovarilo. Malo je tu bilo na ovom dole dijelu je bilo kritičnije i gore, malo kritičnije gore pri gdje ona dva naftovoda idu ispod nasipa. To nam je to, tamo se ja se sjećam kad sam išao u srednju školu prije 35 godina smo tamo vreće bacali. Taj nam je dio kritičan, gore je stalno, jer tamo su cijevi prošli od naftovoda i to gore nam onda pušta stalno. Evo vidite, znači što se tiče nas Roma, 48 sati smo već u funkciji, radimo 100 na sat i sad smo došli ovdje obraniti ovaj dio od Matković Marijana, pa prolaz do kraja, dok god bude trebalo, mi smo uvijek na raspolaganju. Romska manjina se među prvima, ako ne i prvi, uključila u obranu ovog nasipa. Da, među prvima smo bili tu i ostaćemo do zadnjih dana. Znamo da je dosta vaše rodbine smješteno sada u Brodskom Vinogorju. Jeste, u Brodskom Vinogorju, u domu i u školi. I u školi je smješteno. Znači, već smo čuli da se jako brinu za nija. Znači, hrana, piće, za djecu, sve. Prva klasa za pohvalu, što se tiče Crvenog križa i ostali. Jel vas zabrinjava ovakva situacija? Pa kako da ne, čujte, ipak sto naše kuće, naša sirotinja. Sad more puknuti jedan dio nasipa i mi gotovi smo. Odošmo, ne daj Bože. Postoje li nekakve dezinformacije ovih dana? Sigurno se šire. Da li vjerujete njima? Pa čujte, danas svako nešto priča. Dođe ovaj, priča ovo, tamo izbilo, vamo izbilo. Onda trčimo, trči vamo, trči tamo i na kraju ipak je, nije tako kako ljudi pričaju. Nije tako strašno, ali no. Nadajte koga možete, nadajte se najboljim, naravno. Pa da, naravno, nadamo se najboljim da sve to bude kako treba i kažem što se tiče nas manjina, znači dajemo sve od sebe da to bude prva klasa. Stanje neizvjesno je i u drugim dijelovima naše županije. Darko Junačko je razgovarao sa čelnicima nekih od ugroženih općina. Kritično je i na istoku naše županije. Slavonski Šamac, Oprisavci i Bebrina mjesta su koja se za sada bore samo s vodom koja izbija u dvorištima i vrtovima. Nasipi su izdržali, a ljudi su dežurali cijelu noć. Umorni, ali odlučni da obrane svoja mjesta. Kako je protekla noć, te kakva je situacija u mjestima u Savu, u Posavini, u izvještajima načelnika općina Oprisavci, Bebrine i Slavonskog Šamca. Imali smo cijelu noć ophodnju na cijeloj dužini nasipa u svim naseljima općine. Nisu uočene nikakve promjene, znači nikakva nova curenja, nikakve novi bunari, takozvani. Ništa nije uočeno. Ono staro što je bilo od juče, to se kontrolira, prati se stanje, sve je znači u redu. Sava je se malo spustila. Žao mi je što je bilo malo više panike i što se uveo neki nemir među stanovništvo, inače sve je okej. Pa po mojim mjerenjima od sinoć od 19 sati, znači do jutros, do kad sam bio tamo negdje 4 sata, opalo je za nekih 10 cm. Mi smo imali stožer tu, dogovorili smo se, odredili smo pripreme sve ako bi bilo šta da se naprave, znači plan evakuacije, šta treba prvo odraditi, ali nismo išli na to, znači odredili smo centar. Dogovorili smo centar za smještaj, ali u samoj evakuaciju nismo išli. Stanje je solidno utvrđeno, jučer je 300 ljudi radilo 14 km naše koje mi pokrivamo, sve je sada utvrđeno, ljudi su ima na terenu ophodni i bilježe ako ima gdje nekih problema. Evakuaciju smo imali u općinu Stupnik, imam tamo negdje 169 osoba je organizirano, a oko 500 osoba je otišlo u svoje privatne režije, normalne žene, trudnice, didovi, bake i evo to. A muškarci su svi koji rade i koji su neophodni, oni su ostali, otišli raditi, a ovi su svi u pripravnosti, ako bi nešto trebalo, tu smo. Noć je prošla sasvim u redu, stanje iako je bilo kritično, bilo je sve pod kontrolom, još uvijek su sve snage na osiguranju nasipa. Ne znamo koliko će to još sve trajati, za sada je još uvijek sve ok. Malo nogometaši Broda 0:35 krenuli su u svoj drugi pokušaj kako bi se plasirali u prvu hrvatsku malo nogometnu ligu. Prošle godine pokraj Zagrebačke Uspinjače i Dubrovačkog Suarea nisu prošli, dok u ovoj sezoni za protivnike imaju Split Tomi, Riječki Grobnik i Sisciju i Siska. Prema najavama Splićani su prvi favoriti kvalifikacija, dok će se preostala tri kluba boriti za još jedno mjesto u prvoligaškom društvu. Stoga poraz od 8-5 koji su u prvom kolu kvalifikacija Brođani
doživjeli na domaćem terenu od Split-Tomija neće poremetiti njihove planove i ambicije. Osim trostrukog strijelca Ante Čorluke, za Splićane dva gola postigao Saša Subotić, dok su se po jedno među strijelce upisali Andrija Bogdanović, Fraco Jelovčić i Josip Suto. Da li su nas cijenili, možda i ne bih rekao zašto smo i prošle godine u Splitu. Ja nisam bio osobno, ali za dečki dali dobru utakmicu su pružili i sigurno da su oni došli spremni ovdje na to, da li su malo od puta, da li su nas pocijenili, ne znam, trenutno znam da smo i dali sve od sebe i trenutno su sigurno bolja ekipa, uigranija, što se vidjelo danas, par navrata sam sakr loptu da praktički mi nismo mogli doći. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjeren jugoistočni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 20 i 24 Celzijeva stupnja. Toliko o ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.